Isus je stvaran, a ovaj događaj u crkvi će vam to potvrditi. Ova priča vas neće ostaviti ravnodušnjima. Neki je čovjek ušao u crkvu. Stigao je ranije, parkirao svoj auto na parkiralištu i izašao. Neki drugi auto je stao kraj njegovog i vozač mu je rekao: ja uvijek parkiram na ovom mjestu. Uzeli ste moje mjesto. Posjetitelj je ušao u učionicu nedjeljnog biblijskog sata i sjeo na prazno mjesto. Mlada djevojka mu je pristupila i rekla: to je moje mjesto, vi ste uzeli moje mjesto. Posjetitelju je bilo vrlo neugodno, ali nije ništa rekao. Nakon biblijskog sata ušao je u bogoslužnu dvoranu i sjeo. Uskoro se kraj njega našao jedan muškarac koji mu je rekao: ja uvijek ovdje sjedim, uzeli ste mi mjesto. Posjetitelju je bilo strašno neugodno, ali nije ni riječi prozborio. Tada je crkva počela moliti da Krist u njoj bude nazočan. Posjetitelj je ustao i njegov lik se počeo mijenjati. Duboke rane su se pojavile na čelu, rukama i na gležnjevima. Krv je počela kapati. Netko je vrisnuo: gospodine, što vam se dogodilo? Posjetitelj je odgovorio: ja sam uzeo vaše mjesto. Uistinu, Isus je na križu otišao na mjesto na kojem smo mi trebali biti zbog naših grijeha. On je umro za tebe i za mene. Što vi mislite o ovoj priči? Ostavite nam ispod komentar.